Jeste li čuli za novosti u TV Bingu? Osim novog termina od 18.20 na drugom programu HTV-a i novog roka za uplatu na dan izvlačenja do 17 sati, tu su novosti u igri Bingo 1590 i Bingo Plus, te nova nagradna igra Upoznaj me. U igri Bingo Plus dobitak Bingo Plus 6 iznosi 1.000.000 kuna, dok plutajući Bingo u igri Bingo 90 iznosi 500.000 kuna. Ako želite biti dio TV Bingo emisije, pošaljite SMS poruku s tekstom Upoznaj me na broj 60252 i osvojite vrijedne nagrade. A kako je biti na televiziji i osvajati nagrade? Reći će nam naši igrači. Pa svidjela mi se ta igra i skockicama i izvlačenje tih brojeva i sve skupa. O kompletu. Jako ugodno se osjećam, to mi je bila želja da dođem da vidim ovako kako živo izgleda to. Stalno gledam na televiziji, tako da sam jako oduševio. Moja pobjednička sreća, pa nekad je dobro, nekad je loše. Ovisi kako kada, jel? Pa dobro je uvijek. Dobio ili izgubio, isto je sreća. Prijavite se i vi i dođite u TV Bingo.